Kakav ćemo svijet gledati sutra, ovisi o svima nama. Svi smo za to odgovorni, arhitekti i konstruktori, tvrtke i vlade, pojedinci i društvo u cjelini. U svijetu koji se mijenja pred našim očima, staklo nesumnjivo ima sjajnu budućnost. Sve više vremena provodimo u zgradama, a što je s prirodnim svjetlom, trebamo ga više nego ikad. Za učinkovit rad, ugodan život, siguran razvoj. Zato bacamo novo svjetlo na vizije naših poslovnih partnera. Zajedno razvijamo tehnologije koje nadmašuju njihove potrebe. Zajedno stvaramo prostore i gradimo objekte. Stvaramo proizvode koji štede više energije nego što je potrebno za njihovu proizvodnju. Razvijamo poslovanje temeljeno na univerzalnim vrijednostima cijenjenim u cijelom svijetu. Poštovanju, poštenju, predanosti i suradnji. Vjerujemo da razvoj može ići ruku pod ruku s brigom za čovjeka i za svijet, te da su sloboda pojedinca i ekonomska sloboda temelji sutrašnjice. Svaki dan dajemo primjer kako biti transparentan u odnosima i ekološki prihvatljiv, kao i naši proizvodi kroz koje se vidi bolja budućnost. Kreirajte budućnost s nama. Press Glass. Tomorrow made clear.